Ako je sve ovo tačno, mora da se zabrane, nema što drugo, ni nema spas. Ako nijeno proizvode nekakve kao što sve laži proizvode, da je druga rabota. Ali ako je tačno, moramo se strpjeti, pa ili se navići da živimo s ovim, pa ako će da mre, neka mre, ko će da živi. Mislim da je u redu to, jer već svaki dan sve veći broj oboljelih u Crnoj Gori, znači sad mislim bio juče 90, tako otprilike, i kad se blagovremeno preuzmu mjere, znači to je to. I ja sam potpuno za to da se na vrijeme, da se uradi bilo šta, samo da se spriječi bolest građana, odnosno da građani ostane zdravi, to je najbitnije. Mislim, sve što je u interesu zdravlja cijelog naroda, evo ispalo cijele planete, da je u redu. Jeste da će to da pogodi turizam i ostale aktivnosti, ali mislim da je zdravlje na prvom mjestu.